Kaj? Gospođom Dijanom Majer. Dobar dan, dobrodošli u program N1 televizije. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Ako mogu primijetiti, novi potres. Upravo je
Dobro se zatreslo, dobro se zatreslo. Evo, osjetili smo snažan potres i dalje se ljulja cijeli studio. Baš jak potres. Za sada nemamo nikakve informacije o kojoj snazi potresa je riječ, ali po onome kako se zatreslo čini mi